duše, roniće stihovi, rime, prošlost i sadašnjost, sjećanje i nada, i ljubav ona protkana uspomenama. Ako si sama, kao i ja, ako lutaš bez krajima, samoća tvoja, ako traži moju, ako je srce ponovo rana, sjeti se riječi kajanja i napiši ono zbog čega si mi rekla spoko. Ako si sama, ne roni suze, i u meni je puno tuge, u noćima si bljesak, moj sumrak i svanuće, vrijeme ostali za nas, moj spas i moja propast. Ako ti je kao i meni, ako moje riječi još vrijede, zaborav, ako je prekira sumnje, a moj glas u tebi živi, srećemo se ponovo na istom mjestu gdje smo se rastali. Znali, htjeli dati, o, kako bi vrtovi cvjetali, duše bi nam kod cvijeća
lišće mirisale, vjetar bi nam raspletao grane. Da smo znali šutnjom govoriti, s njemih usta mirise ubrati, srce bi nam bilo buket ruža, grla nas ne bi nikad tuga. Da smo znali u pogled ronit, što govori više od svih riječi, i trnje bi cvijećem procvjetalo na tom putu što vodi ka sreći. Je li si nestala, draga? U
noća i tmina, čeka me beskrajna dubina. Thank you.
iza daljine u dohvate tvojih misli. Kako je vreo dah ovoj prohladnoj jesenjoj noći u kojoj sam te pratio na putu dohvata. I volim te. To nije tajna, to nije grijeh, to nije ništa što bi moglo ikada drugačije biti od onog što sada jeste. Kada se tijelo hladu u tom sumraku nevidljivih zvijezda preplanulom zalutalin odbljeskom predvečerja. Svi ovi sati što kipu meni odišu gustom bojom napuštenosti iznad rasutog pepela umotanog u vlažni pokrivač nepovrata. To je sam i nisam ja. Te ostatak cijeline u kapi neuhvatljivih suza i labirintu nadanja jedne noći listopadne. Mi smo dvije hridu u pustinji prevetnila, visine uronjenu korijenjem mora, zelenosjaj treperenja, duh utkanu suze vrijesa, razliven po licu sunca i obrazima bistrih izvora proljeća, utopljenog u našim snovima. Mi smo java bezdušnog kamenjara, vjetar što plače i lomi našu šutnju pod njedrima kamenih spomenika neutješnim glasom. Mi smo dvije hridu u pustinji prevetnila, visine uronjenu korijenjem mora, zelenosjaj treperenja, duh utkanu suze vrijesa, razliven po licu sunca i obrazima bistrih izvora proljeća, utopljenog u našim snovima. Mi smo java bezdušnog kamenjara, vjetar što plače i lomi našu šutnju pod njedrima kamenih spomenika neutješnim glasom.
Nikakav izgled tišine ne može se usporediti s osjećajem koji nas obuzima kada se u staroj prodici u predvečerje nađemo nasred kanala. Beskraj, svud oko nas, a pogled u crnu dubinu izaziva kako osjećaj divljenja, tako i straha. Što i tko se krije u tom nevidljivom morskom nedogledu? Opijana smirnoća i blagost pučine, njena širina mirna poput ulja. Kako je priroda nepredvidljiva u svojoj ljepoti, kako nesebična u darivanju. Njegova mirnoća u nama, htjeli mi to ili ne, probudi osjećaj samoće, odvojnost od ljudske svakodnevice i radost što nam je mala brodica omogućila uživanje vezano za sva naša osjetila. Promatramo rumenilo zapada i njegovo umiranje u krvavim otpljesima mora i uživamo u spoznaju ljepoti neba, sunca i zvijezda i sveg onog čime nas je priroda obdarila. I dok se more se više ovija u koprenu mraka, svega je jače osjećamo nama i neka sjeta se poput omaglice što obavija horizont javu nama i čini nam se da se ne bi htjeli vratiti na obalu i kako bi željeli ostati u tom plavom beskraju poput izniknulog otoka. Dan pada, a mi i dalje sanjarimo toj beskrajnosti horizonta i bezmjernosti njegove dubine. Nerazumljivi glasovi padaju nas u velikoj tišini dok se predajemo mislima koje se počnu pomalo spuštati u dubinu njeme i sve pregušenije dok ih mor opet ne prekrije ravnodušnom tišinom noći. I sva čarolija nestaju u zgubljenim prostorima neba. Hoće li se i sva svjetlost ugasiti ili će korak noći zasjati sred ponoći na grudima modrih voda, mora, beskrajna, još nitko nije vidio. Zakašnjene vjetrovi šute na dnu nekog novog zavičaja i ne znam gdje se to sve zbilo. Ušima su mi zvonile riječi sumnje, a ja ih nisam mogao zaustaviti. Spoznao sam da istinu najteže dokazati, a najvidljivija je. A dokazivati nešto što ne postoji, najbolji je način da na sebe navučeš još poneku sumnju. I sjetih se one poznate mudre izreke, šutnja je zlato.
A ja sam bio čist, kao onaj koji je zaustavio oluju na Galilejskom jezeru i progovorih šutnjom. Ona nikoga ne vrijeđa, a sama trpi prigovore i ostadoh sam, poput svijeće, začaran bljeskom riječi u oblacima, na dnu noći izbljedilog lica, iskrvavljenog ispod grozda oblaka. Bio sam ostavljen na stramputici života i proklet zbog ljubavi. I sretoh na tom putu umiruću riječ, tu na dohod ruke i sve misli pocrnile odljeteše poput kavranova. Povorka uzalunih nada potonula u ovoj suton pored mene traži izlaz. Pitam se kamo ih nosova noć nedosega, jer razlijeva bujica tajne žutnje, a ja se skrivam u šapatu jeseni, šuljam na njezinim čarima i izmoren, smrtno bljed tonem u motrim barjacima neba. Jesen me i dalje zavodnički mamila u svoje raskošne haljine, vodila kroz spektar boja samotničkim stazama poplaćene lišćem i tukovala za svakim danom sve koljim krošnjama, stavljajući se u hladnu ruku na čelo umirućeg ljeta. Na rubu zapada radila se krv, sunce krvar u želji da iskaže svu svoju ljepotu. Kamo ga nosi noć i buđenje novog jutra, postoji samo jedan odgovor, a pitanje duboko zakopano u srcu mrak. I odviš umoran, svaka riječ kao kamen pada na korak oko žudnju njedrima. Buja nespokoj na granama tame, na pokapanim pokajnicima dana, nad umiranjem jesenu zdiho pjevanje beznadnog opjela, skrivenog u nemirnoj i neutažnoj iskonskoj čežnji. Kamo me nosi noć? Odgovore čeka svjetla stame, nepoznate, i nikome ne reci da znaš riječi oproštaj.